Ekipa, dobrodošli u moj novi putopis o otoku Visu. Na otok Vis dolazim dva puta snimati, a prvi put u svibnju 2023. godine. Evo me ljudi na trajektu, Petar Hektorović, a ovo je moja velika priča, mega priča o otoku Visu i njegovim atrakcijama. Evo, došli smo na Vis, punio sam bagaja poprilično. A sad dolazimo ispred turističke zajednice gdje me čeka moj prijatelj Nikola Bažić iz turističke zajednice Vis, koji će nam biti suport u ovom serijalu. Nikola, hoćemo mi raditi šta? A evo, pokušat ćemo šta god. Idemo unutra. Jedno auto koje ja posebno volim, Defender, jel? Da. Šta ćemo Nikola danas vidjeti? A danas radimo temeljac. Dakle, osnovne sastojke za kuhanje stavit ćemo u juhu. Dakle, malo ćemo pričati o tim osnovnim stvarima, zašto je Vis tako interesantan, što ga razlikuje od drugih otoka. Komiže se ne diramo danas samo Vis. Ne, tu smo u Visu, Vis ima bogatu povijest, a Komižani će pričati o svojoj. Ajmo na taj vidikovac pa ćemo gore pričati nešto više o Visu. Ajmo. Dolazak na antičku gradinu je bio pun pogodak. S nje je pucao predivan pogled na grad Vis i njenu luku. No taj prvi kontakt s opipljivom viškom poviješću mi je pomogao i da shvatim koliko je zapravo ona slojevita. Doslovno sam stajao na povijesti s pogledom na antičke terme ispod mene. Nemogući zadatak da u nekoliko minuta ispriča cjelokupnu povijest Visa je dopala Nikolu Vojkovića Rođu, koji će biti moj stalni suputnik u ovom serijalu. Ajmo probat nemoguće i sažet kompletnu višku povijest u svega par minuta. Prije svega dva su bitna faktora zašto je Vis oduvijek bio naseljeni otok. Prvo je geopolitičko, strateška pozicija u centru Jadrana. Smatralo se ko kontrolira Vis, kontrolira cijeli Jadran. A druga stvar je da su Vis i Lastovo zapravo jedina dva otoka u srednjoj Jadranu što imaju svoju vodu. Nakon Ilira u 4. stoljeću prije Krista dolaze Grci sa Dionizijem Sirakuškim, osnivaju antičku Isu koja je bila u početku grčka kolonija. Međutim, već za sina Sirakuškoga ona postaje grad država, odnosno grčki polis, printa svoj novac, osniva čak svoje kolonije na kopnu uz Lombardiju, na Korčuli, Trogir i Stobreć su viške kopnene kolonije bile. Nakon toga se pak u jednom sukobu sa moćnim ilirskim kraljem Aragonom od Rimskog carstva tražimo pomoć i postajemo saveznici Rimljana. Sve dok nismo u okršaju između Cezara i Pompeja kladili se na pogrešnog konja i Cezar kad je dobio za osvetu oduzima Visu njegovu samostalnost i spadamo pod Rimsko carstvo. Sve do sljedećeg bitnog događaja, zapravo u razdoblju od 7. stoljeća kad dolaze Slaveni na ova područja, sele se na Vis, miješao se sa lokalnim stanovništvom, prihvaćao njihove običaje, ali nažalost 997. Mlečani dolaze i cijelu antičku Isu ravnaju sa zemljom. Domaći ljudi koji su preživjeli bježe u centar otoka i osnivaju novi centar. Sljedećih 500 godina je bilo Velo Selo. U tom periodu su vladali srednjevjekovni hrvatski kraljevi i ugarski. Velo Selo napadaju Katalonci pod napuljskim kraljem. Nakon što se Velo Selo razorilo, vraćamo se ponovo u Višku uvalu i na dvije različite lokacije, današnja luka i današnji kut, se odvajaju i dva mjesta koje su zapravo rasli kao jedan grad. I dan danas je to, ajmo reći, kao kvartovska podjela u gradu, pa čak malo i više od toga, ali svi se mi ovdje držimo zajedno, otočani, kad je bilo šta bitno u pitanju. Pogledajte koliko ima keramike na podu, na ovoj gradini. Evo, jedan teži komad piza, znači nekakvo olovo, vjerojatno za ribolov. Turistički vodiči će vas na Visu najčešće odvesti tamo gdje vi želite, a turisti najčešće žele vidjeti Modru špilju, bunkere, tunele, tako tu militari povijest, a rijetko ko će vas odvesti na gradinu gdje se može ispričati dobra priča i odakle je dobar pogled. A sa gradine je posebni pogled pucao na poluotok Pirovo i crkvu Svetog Jeronima, pa sam je odlučio obići. Crkvica je sagrađena u 16. stoljeću, sagradili su je Franjevci, a ono po čemu je ona poznata i zanimljiva i specifična je to što je sagrađena na ostacima antičkog kazališta i u pročelje same crkve su ugrađeni brojni
kameni, ulomci iz antike, a što je zanimljivo možete vidjeti na zidovima, pogledajte ovdje. Vidimo još i stare freske, stare crteže, tako da je jedna mala, ali simpatična crkvica. Obavezno posjetite, ja volim ovako male crkve koje odišu duhom i tradicijom, nećete pogriješiti. Di si mali? Evo što sam vam rekao, opa, voli me pas. Što sam vam rekao, to je to pročelje, sama zgrada je sagrađena od antičkog kamena. To bi bila naša druga lokacija danas, idemo sad na treću. Antička obala se sasvim lijepo vidi iz visine. Naime, nivo mora raste i u zadnjih 2000 godina porastao je za više od 2 metra. Nemojmo zaboraviti da je Vis već u antici postao poznat po proizvodnji vina. Ogromne količine vina izlaze iz Visa i zato je potrebna velika operativna obala. Sada smo na starom viškom groblju, a ono što Višani u šali kažu, da svaki Višani s Ponistre, s prozora u prijevodu, jele, za kontinentalce, ono što vidi svako jutro, prvi prizor je groblje. Odakle se god okrenuli u ovoj vali, ovaj mali poluotočić i prvi pogled ako gledate put mora, bit će groblje. Malo bizarno, ali i to je život. Idemo obići neke zanimljive detalje s ovog groblja. Da, vremena prolaze, a ljudi su uvijek isti, rekao bih. Ovdje stojimo na grobu Nikole Mandakovića, mog dalekog rođaka, koji je pri kraju rata, Drugog svjetskog rata, ranjen u oslobađanju Knina. Međutim, nije htio amputirati nogu i 2 godine nakon rata je umro. I zbog tadašnjih prilika, nakon Drugog svjetskog rata, zahtijevalo se da se stavi njegova slika u uniformi i sa zvijezdom. Međutim, njegova majka je kasnije ipak dodala križ i njegovu sliku u civilnoj uniformi. Ja sam dugo vremena mislio da je riječ o 2 osobe, onda bi pitao svoje gdje da stavim cvijeće. A oni kažu, ma ne Nikola, to je tvoj imenjak, radi se o istoj osobi, međutim u razmaku od par godina ovi simboli su dodali. Početkom 19. stoljeća Vis na kratko vrijeme spada i pod vlast Francuza, u to vrijeme je Francuskom vladao Napoleon. 1811. dolazi do bitke. S jedne strane su bili Britanci, na čijem je čelu tadašnji bio King George III. koji dobiva bitku i na sljedeće 4 godine Vis je pod Englezima. 12.000 ljudi je tada bilo na Visu prisutno. Vis je bio centar ponovo trgovine, ilegalnim stvarima, neilegalnim, zabave ilegalne i neilegalne. Možemo ga nazvati malim Karibima. Iza nas je britansko groblje. Ovdje leže kosti britanskih mornara poginulih u Napoleonovim ratovima u 19. stoljeću. Isto tako, to su bili pokopani i engleski vojnici u Drugom svjetskom ratu. To su grobovi nekih talijanskih posada. Nekad je tamo bio pokopan jedan engleski admiral. Nakon Engleza, koji se povlače zbog strateških interesa, vi sljedećih 100 godina dolazi pod Austro-Ugarsku. U tom razdoblju dolazi do druge bitne viške bitke pomorske između Austro-Ugarske i Italije 1866. gdje Austro-Ugarska dobiva, ali Italija ipak uspijeva prvi put okupirati Vis nakon Prvog svjetskog rata od 1918. do 1921. Zanimljivo je što je Kraljevina Italija imala čak 12 bojnih brodova, Austrijanci nešto manje, a u odnosu snaga i poginulih Talijani su imali kudi kamo više žrtava, čak 600 i nešto. Dakle, Austrijanci su uspjeli potopiti 2 ili više brodova, tako da su i nanijeli golemu štetu. Iza mojih leđa je austrijski spomenik, to je spomenik na žrtve, pale žrtve iz tog boja sa strane Austrijskog carstva. Ali primijetit ćete da osim austrijskih imena, ovdje ima dosta hrvatskih imena, tako da
Anton Stanić, Sojić, Borović, Furlan. Nakon toga 20 godina do 41. Vis je pod Kraljevinom Jugoslavijom, pa nakon toga Italija ponovo okupira Vis od 41. do 43. Poslije toga dolazi Jugoslavija, pa Hrvatska i ko zna gdje će sve moja djeca živjeti, koliko ovaj otok mijenja vlasnike. Sa ratnih tema se vraćamo na neke svakidašnje, a one nisu uvijek ružičaste. Ne bi se bavio ovim poslom kada bi snimao samo lijepe priče. Hajmo ispratiti jednu s kojom se Vis baš i ne ponosi. Evo vidiš. Ove se prije su se proizvodile palme za cijelu Europu, Afriku, arapske zemlje, a sad je trenutno zapušteno i propalo. Znate da ja uvijek pronađem one priče inspirirane time kako priroda nadvladava sve što je čovjek napravio. Pogledajte gdje su i kuda su ove palme pronašle svoj put prema suncu. One su probile ovu trnitu, kako mi kažemo, ovaj krov, i našle su svoj put visoko iznad nekadašnjeg rasadnika. Ulazim u zgradu Hrvatskog doma u Visu iz 1907. godine. I sada ću ući i na probu Hrvatskog gradskog orkestra Vis. Ja sam Dominik Šabić, voditelj gradske glazbe Vis. Evo, mi smo gradska glazba, Vis ove godine slavimo 175 godina djelovanja. Dakle, osnovali smo davne 1848. Jedni smo najstarijih u Hrvatskoj. Pripremamo se trenutno ovih dana baš za jedan taj značajni događaj Dan grada, jedan od tri važna koncerta u godini, ali isto tako slavimo tim činom i naših 175 godina djelovanja. Velika razlika da li ćete otok Vis posjetiti zimi ili ljeti. Zimi zapravo Višani odmaraju, iako su oni radišni ljudi i nikad ne odmaraju, a ljeti oni rade i tada zapravo zarađivaju za svoj život za cijelu godinu, a kada dođe ljeto, tada Vis jednostavno eksplodira. Postoji taj jedan prijateljski rivalitet, ali kad dođe neka eksterna prijetnja, ipak se držimo ko jedno. Šta se na primjer očito je dobro kad dolaze ove inspekcije iz Splita da nam uzimaju teško zarađeni novac, zna se odmah kako izgledate, zna se kad ste ušli na brod, tako da to je lijepa stvar kad živite tako u maloj zajednici gdje se svi međusobno držimo. Kaže se da je grad Vis i njegova okolica mjesto gdje se zapravo uzgaja vinova loza, a s druge strane otoka u Komiži tamo žive ribari, ribari koji su plovili na svojim poznatim falkušama, i to je tema naše sljedeće epizode.